Teško mi je to reći. Osobno mišljenje, ja mislim da ćemo dio penalizacije morati snositi. Da je to evidentno. Pitanje je koji će to biti, u kojem će to biti postotku. Ja se nadam što manje. Ali zbog ove situacije, ja znam o čemu pričamo, nažalost, Europska unija i njezina tijela i regulatorna tijela su prilično, ne prilično, nego jako, jako rigorozna i ne opraštaju nikome. Dakle, vi tamo praćate penalizaciju ako nemate dovoljno, primjerice, džamo plakata kojima zapravo informirate građana da je neki projekt sufinansiran sredstvima Europske unije. Od nekih, ako se ne varam, 10%, a kamoli u ovakvim situacijama kao što smo imali primjerice svjedočiti prije nekih 3 mjeseca.